Među suučesnicima je i Hayet Bomdien, djevojka Amedia Kolibalija, kojeg je policija ubila u akciji na supermarketu u francuskoj prijestolnici. Očevici tvrde da je bila sa Kolibalijem za vrijeme napada, te se opisuje kao naoružana i opasna. Ovo je bio njihov stan, živim dolje niz hodnik. Ta žena je uvijek bila u potpunosti pokrivena. Mnogo sam puta naletio na njih, lijepo bi se pozdravili i nikada nije bilo nekih problema. Vidjela sam taoce kako pozivaju pomoć i policajca kako pada. Krvi je bilo posvuda. Ovaj događaj će ostati dugo u mojim mislima. Francuski predsjednik François Hollande održao je žuran sastanak sa najvišim dužnosnicima vlade i službe sigurnosti na kojem su razmotreni planovi zaštite od ekstremista. Jedna od glavnih tema bilo je sutrašnje osiguranje Marša solidarnosti na kojem će učestovati i mnogi evropski lideri. Moramo se mobilizirati u maršu koji će vjerojatno ući u povijest. Moramo pokazati snagu i dostojanstvo francuskog naroda koji će sutra izraziti svoju ljubav prema slobodi i toleranciji. Dođite u velikom broju. Odlučeno je da se sav javni prevoz stavi besplatno na raspolaganje. Francuska će poduzeti sve mjere kako bi bio osiguran sutrašnji marš solidarnosti. Na snazi je najviši stupanj sigurnosti. A kao nagovještaj sutrašnjeg marša, desetine tisuća ljudi je i danas učestvovalo u mnogim francuskim gradovima u mirnim okupljanjima na sjećanje na žrtve napada. Mi smo svi u Ujedinjenoj Francuskoj, mi smo sa svima onima, onima koji su izgubili svoje živote. Mi smo tu da kažemo da se ne bojimo i da idemo dalje. Ja sam Charlie, ja sam policajac, ja sam Jevrej, ja sam kršćanin, ja sam musliman. Tu sam za bratstvo i jednakost. Naredni broj preživjelih novinara francuskog satiričnog tjednika Charlie Hebdo, koji izlazi naredne srijede i bit će štampan u milijun primjeraka, već je tražen u inozemstvu. U novom broju će biti crteži čitavog tima, uključujući i onih koji su ubijeni.